Ja sam Vlatka Juričak, analitičar u mikrobiološkom laboratoriju. Moj radni dan je vrlo dinamičan, energičan, uvijek raznolik i uvelike ovisi o dinamici u proizvodnji. Jasenka je posebna zbog visokog standarda kvalitete koji smo ostvarili u vrlo kratkom vremenskom periodu. Poslovni izazovi su razviti i usavršiti nove metode, prateći proizvodnju i zagonsku regulativu. Tri riječi kojom bi opisala Jasenku su mlade snage, ambicija i kvaliteta.